Mnogi su danas dobili ovdje veliki pljesak, ali ipak jedan čovjek dobio je najveći pljesak i zasluženo izbornik hrvatske nogometne reprezentacije, gospodin Zlatko Dalić. Jesi li po prvi puta ovdje na Sinjskoj alci? Pa danas sam ja prvi put uživo na Sinjskoj alci i čast mi je da sam bio dio ove časne priredbe. Da, kako vas se svidjelo sve skupa emocije i sve zajedno, tim više što je Sinjska alka zaista se poklopila sa jednim lijepim događajem, točnije sa praznikom, danom proslave pobjede i domovinske zahvalnosti? Pa sve se poklopilo, dan pobjede, dan branitelja, dan domovinske zahvalnosti i veličanstvena prijedva. Zaista mi je čast da se doći uživo vještini alkara, njihovoj snazi, njihovoj koncentraciji i zaista ovom lijepom ambijentu u Sinju. I ovo je zaista treba doživjeti, za mene jedno prekrasno iskustvo. Da, lijepo je rekao i Vojvoda isto tako u svome govoru da su i vaši momci u reprezentaciji imali neke od osobina ovih ovdje sinjskih junaka. To je prije svega naravno bila hrabrost i vjera u Boga do samog kraja svjetskog prvenstva. Pa mi smo pokazali jednu snagu, jednu koncentraciju, jednu vjeru da nešto možemo napraviti i to nas na kraju vratilo. Dragi Bog nas je nagradio, dobro smo taj rezultat. I kad sad danas gledam te ove alkare koji su sami i oni se bore sa trkom, sa alkom, sa simovim što je tu nekakva slična stvar i zaista smo i danas pokazali dostojanstvo i kako slavimo naše uspjehe, naše pobjede. Na kraju mora biti ponosni na ovo što se dešava, ali ono što je najvažnije, moramo tako i nastaviti dalje. Hvala lijepa i još samo na kraju recimo i da je Ivan Perišić bio ovdje s vama, kao vama potvora ovdje danas u Sinju. Još uvijek Ivan nije otišao u svoj klub i došao je da bude isto potpora, da bude dio ove priredbe. Zaista hvala mu na tome. Ostali igrači su krenuli na svoje pripreme, na svoj novi posao, tako da pred nama je nova iskustva, novi izazovi, ali mi smo dali svoj maksimum u ovom trenutku, ali trebamo se pripremati dalje. Da, hvala lijepa, ja se nadam da ovo neće biti i jedina alka na kojoj ste bili gost. Dođite nam opet. Nadam se ja, ako moje obveze dozvole, uvijek. Hvala vam lijepa, bio to Zlatko Dalić.